Danas smo ovdje zato što svi u Hrvatskoj moraju imati jednaka prava, a za prava se treba izboriti. Prava ne dolaze sama po sebi, ako se ne trudiš, ako ih malo pustiš, vrlo lako nestane. U Hrvatskoj imamo još puno posla. Imamo odluke Ustavnog suda, Visokog upravnog suda koje se tiču udomljavanja, posvajanja. Imamo još uvijek onu nesretnu odredbu u Ustavu koja se tiče tko može sklopiti brak. Dakle, puno je toga što u Hrvatskoj trebamo napraviti. Ali ono što je najvažnije, to je osvijestiti sve naše ljude, sve ljude koji žive u ovoj zemlji, da si isti i da moraš imati potpuno ista prava bez obzira na to koga voliš i s kim živiš.